Ma ja vam moram reći, iskreno ću vam se obratiti. Ja vas kao osobu volim i volim sve ove druge ljude koji ovdje u Saboru s nama sjede. Nemam ništa osobno protiv nikoga. Međutim, za ovo raslojavanje društva, za ovu veliku podjelu na malu grupu bogatih i mnoštvo siromašnih, nije kriv samo ovaj proračun, nego je kriva uloga centralne banke koja je definirala novac kao dug. I samim time sav novac koji mi imamo u opticaju je kredit, što znači da svaka kuna koja postoji je u startu dug spram elite, spram onih 1% na vrhu piramide moći. I što se događa? Bez obzira kako mi raspoređivali novac, mi smo svi dužnici, a imamo samo novac da vratimo glavnice kredita. Znači mi kamate na te kredite ne možemo vratiti niti u teoriji. I mi tonemo u dug, propadamo svi skupa i raspravljamo se oko toga hoće li netko dobiti povišicu recimo 50 kuna ili 1000 kuna. Da, to je, ajmo reći, nešto što boli. Ali osnovni uzrok zašto smo došli uopće u to stanje je upravo ta monetarna politika. Zašto se izbjegava u Saboru govoriti o tom pitanju? To meni nije jasno. Jer bez njene promjene raslojavanje će se nastaviti kako god okrenuli karte, kako god izmiješali špil, kako god bacali pikule. Sustav je jednostavno takav da generira siromaštvo s jedne strane, a novac sa druge strane. I to na jako brutalan način. To sam ja gledao svojim očima. Hvala.